prava špica turističke sezone, koliko je realno da će se na izlazima s autoceste odmah iza graničnih prijelaza stvarati možda veće gužve ukoliko turisti shvate da im je gorivo povoljnije kupiti u Hrvatskoj van autoceste? Očekujete li takvu situaciju da će onda na takvim benzinskim postajama doći do stvaranja određenih gužvi i jeste li u kontaktu sa distributerima? Na nekim benzinskama jutros, koliko čujem, nema dizela. Jeste li u kontaktu s distributerima i imali dovoljne opskrbe goriva u Hrvatskom trenutku? Hvala. Pa što se tiče prvog dijela vašeg pitanja, na to se referirao i premijer. Naravno, postoji mogućnost da će se netko zaustaviti prije autoceste i natočiti gorivo. Međutim, mišljenja smo kako će to biti manji dio onih koji dolaze kod nas. A što se tiče kontakta s distributerima, u kontaktu sam s distributerima. Što se tiče ove, vi ste rekli da već jutros nema nekih naftnih derivata, ne vjerujem da je to istina, jer ne nabavljaju se derivati od nedjelje za ponedjeljak, nego je to malo drugačiji proces. Skrenuo bih pozornost na trgovačke marže. Mi smo maržu smanjili prije 2 tjedna za 10 lipa i sada ona kod nas iznosi 65 lipa. A kada pogledate recimo Sloveniju, od sutra će u Sloveniji marže biti 46 lipa i 44 lipe. Prema tome, mislim da treba promatrati jednu širu sliku i ako je u Sloveniji marža 44 lipe i 46 lipa i nema nikakvih priča o nestašicama, a kod nas se na 65 lipa govori o nekakvim potencijalnim problemima, onda treba sagledati te obje, oba podatka i vidjeti o čemu se tu radi. Prema tome ne očekujem nikakve nestašice, kao što je i Zdravko rekao, ova mjera je na razdoblje od 2 tjedna, prema tome nakon 2 tjedna vidjet ćemo kakva je situacija i donosit ćemo nove odluke. Vi ste ovim efektivno ograničili dodatno trgovačke marže. Zapravo u ovom trenutku ne znamo koliko one iznose po ovoj novoj mjeri. One mogu zapravo biti u stvarnosti i niže od ove koje ste naveli za Sloveniju. Vaš kolega Krešć je sad spominjao kvartalne dobiti naftnih kompanija i on je to rekao točno, INA je 580 milijuna kuna prvi kvartal, grupa Petrol, to možete vidjeti primjerice na njihovim internetskim stranicama, za prva 3 mjeseca ima 17% veću neto dobit nego u prva 3 mjeseca prošle godine, njihova je primjerice EBITDA za 21% veća nego prošle godine. I oni na svojim internetskim stranicama navode kako je to prvenstveno radi integracije Croduxa u njihovu grupu. Znači, kod nas su trenutno marže 65 lipa, od sutra su u Sloveniji 44 lipa i 46 lipa. Ne treba biti znanstvenik da vidi kako tu postoji još prostora da bi i naftne kompanije i distributeri funkcionirali na jednoj zadovoljavajućoj razini, da tako kažem, a opet, naravno, ima onih malih koji nisu u takvoj situaciji, ali i o njima ćemo voditi račun. Dakle, u prevodu, ovi veliki bi trebali imati dovoljno rezerve da izdrže jedno ovako razdoblje, da na neki način podijele teret kriznog razdoblja sa građanima i gospodarstvom. Živimo u neizvjesnim vremenima, nitko ne može znati što će se događati u narednom periodu, međutim svi mogu biti sigurni da će Vlada, kao što je to činila i do sada, kao što je to napravila jutros, voditi brigu o svim građanima Hrvatske i voditi brigu o našem gospodarstvu. U ovoj teškoj situaciji svi moraju na svoja leđa uzeti dio krize. Prema tome, mi ćemo s naše strane raditi sve kao i do sada, da pomognemo i gospodarstvu i našim građanima, a od svih očekujemo isto tako da podnesu dio ovog tereta. I još jedno pitanje, je došlo krajnje vrijeme sad da se ipak razmotri promjena ili prilagodba formule za izračunavanje cijene goriva u Hrvatskoj, u kojoj mjeri ona stvarno u ovom trenutku ovisi o mediteranskom tržištu i trebali uključiti i neke druge faktore? Mi smo formulu promijenili prije 2 tjedna, jer se cijena goriva računala svaki tjedan, sada smo išli na promjenu da to bude svaka 2 tjedna. Znate i sami da cijena naftnih derivata ovisi isto tako o tečaju između dolara i kune, koji isto tako nije išao u prilog. Protekla 2 tjedna cijena naftnih derivata na Mediteranu, osim petka, je išla prema gore, prema tome sve se to onda reflektiralo na ove cijene koje su trebale biti danas.
Međutim, još jednom potezom vlade, sve benzinske pumpe van autoceste će imati cijenu koja je bila u protekla dva tjedna. Premijer je malo prije rekao kolika je razlika u cijeni između onoga što imamo danas i što će biti sutra u odnosu na ono što bi se događalo da uopće nije bilo intervencija vlade. Cijena dizela bi bila 16 kuna i 65 lipa. Mislim da se svi slažete da je to iznimno visoko i da se baš tu vidi jedan snažan efekt svih mjera koje vlada poduzima kako bi, ponovit ću, stajala čvrsto uz hrvatske građane i hrvatsko gospodarstvo. Pitanje je zapravo moralni ponder, efekt od tržišta, da li će biti toliko ili može biti manje? Tako se utvrđuje cijena goriva i naftnih derivata kod nas, znači prema mediteranskom tržištu. Ponovit ću ono što je rekao i Zdravko i što je rekao premijer, znači sve opcije su na stolu, vidjet ćemo što je najbolje učiniti za naše građane, za gospodarstvo i vodit ćemo računa o svima koji participiraju u ovim teškim trenucima.